Tvoja kralježnica se pogoršava kad si umoran, zabrinut, ljut ili pod stresom. To nije samo u tvojoj glavi, za to postoji objašnjenje. U ovom videu, osim što ćeš na jednostavan način shvatiti zašto se to događa, naučit ćeš i vježbe koje mogu ublažiti tu bol kod kuće i puno brže nego lijekovi. Najbolje od svega je što ne moraš biti mlad, mršav ili jako fleksibilan da bi radio ove vježbe i odmah osjetio olakšanje. Bakunjina. Stres i briga pogoršavaju našu bol na dva načina. Prvi je da u onim težim, stresnim danima, kada smo ljuti, naš mozak postaje osjetljiviji, kao da živci pojačavaju jačinu boli. Druga stvar koja se događa su mišići, koji postaju napetiji. To čini tvoju kralježnicu ukočenijom, napetijom, tvrđom i povećava pritisak na diskove i zglobove. Sada ćemo raditi korak po korak. To su vježbe koje će poboljšati živce i mišiće na 3 važna mjesta naše kralježnice. Mislim da se ovaj motor čuje na snimci. I počet ćemo od vrha, od područja između glave i vrata. To je važno područje, jer odatle, pod navodnicima, polaze mišići koji se spuštaju prema kralježnici. Ali to je i područje kroz koje prolazi vagusni živac. Važan živac za opuštanje tijela. Koristit ćemo palčeve, jagodice palčeva. Radit ćeš male pokrete, vidi, dolazeći ovdje s razine uha, kao da ideš ispod glave, ispod kosti glave, lubanje. Prati je do sredine i napravi isto s druge strane. Radit ćeš polagane pokrete, to je površinska masaža koja se postupno produbljuje. Osjetit ćeš kako ta napetost polako popušta. Masaža će postajati lakša i bit će mekša, nježnija. To je ono što obično osjećamo kada se ti mišići opuste. Ako postoji neka bolnija točka, jednostavno smanjiš pritisak, dođeš do te bolnije točke, koristiš manje snage i onda ponovno produbiš dodir. Sve treba biti ugodno od početka do kraja. Ponovit ćeš taj pokret ritmično, bez žurbe, 1 minutu. Svidjelo mi se. Sljedeća vježba djelovat će na sredinu kralježnice, na mišić koji se zove dijafragma. Osim što ćemo opustiti taj mišić, smirit ćemo i disanje, postići neku vrstu općeg opuštanja i emocionalne regulacije. Leći ćeš na način koji ti je najudobniji. Možeš koristiti jastuk koliko želiš, držati noge savijene, oslonjene na jastuk. Prislonit ćeš dlan na kožu, na sredinu prsa. U redu? Ja ću to napraviti ovdje ispod košulja. Jer na kraju krajeva ne želim se baš toliko izlagati. Samo zato što nemam gdje staviti mikrofon. Drugu ruku ću staviti ovdje gore da možeš pratiti. Ali zamisli da su obje ruke ovdje priljubljene uz kožu na prsima. U redu? Bićeš opušten i počet ćeš raditi krugove, vidi. Povuci kožu u svim smjerovima, praveći taj veći krug. Koliko god možeš, polako i opuštajući, da pomogneš, a mi ćemo to pratiti s disanjem. Iskoristi posebno trenutak kada izdišeš. Iskoristi taj val opuštanja. To ćeš raditi bez žurbe, bez forsiranja, održavajući najsporiji mogući ritam. 10 puta na jednu stranu, a zatim 10 puta na drugu stranu. Tako, sada je još bolje. Kraj kralježnice je još jedan važan dio na kojem trebamo raditi. Prvo, zato što ona podupire, ona je oslonac cijele kralježnice. Drugo, iz tog područja izlaze i drugi živci parasimpatičkog živčanog sustava. Oni živci koji usporavaju ritam našeg tijela i čak nas na neki način pripremaju za san. Radit ćemo ovu masažu, ovu vježbu, koristeći ove zglobove prstiju. U redu? Radit ćeš ovako. Napravit ćeš ovu vrstu slova V. Staviš ruke otprilike u visini pojasa, ovdje straga. U redu? Kad dotakneš ovdje,
Ovo područje će biti točno naslonjeno na križnu kost, zato zadrži taj položaj. Leći ćeš na ruke. Samo da maknem ovaj jastuk ovdje, jer ćemo morati pomicati noge. U redu? Lezi polako i pronađi opušten položaj. U tom položaju jednostavno pusti noge koljena da padaju s jedne na drugu stranu. Radi taj pokret juljanja dokle god ti ne smeta. U redu? Održavaj ugodan ritam i pokušaj se opustiti. Ako možeš, pusti koljena da padnu skroz dolje, da dodiruju madrac, kauč, gdje god da jesi. Važno je raditi ovaj pokret u opuštajućem ritmu i onoliko koliko ti je ugodno. To ćeš raditi 10 puta na svaku stranu. Ne brini ako izgubiš brojanje. Idi onoliko koliko osjećaš da ti treba, dok god ima potrebe, dok god ti je opuštajuće, dok osjećaš da tvoje tijelo još treba taj pokret, to ugodno njihanje, nastaviš dalje. Ali ima ljudi kojima je potreban točan broj ponavljanja, pa onda napraviš 10 puta. Nakon toga ruke ćemo držati u istom položaju. Ako trebaš, možeš na kratko maknuti ruke da ih odmoriš, a onda ćemo raditi pokret svakom nogom. Pogodaj. Ispruži nogu i vrati. Osjetit ćeš kako se pokret događa tamo gdje ti je kralježnica oslonjena na ruku. Pokret se događa u sakroilijačnom zglobu sve do sakruma. Tako je. Radi to također bez žurbe, na isti način, do granice gdje ti je ugodno, gdje ne uzrokuje bol ili nelagodu i u tempu koji ti odgovara. Možeš raditi brže ili sporije nego što ja sada ovdje radim. Ovdje spajamo vježbu mobilizacije tih važnih zglobova s masažom tog područja. I to je ono što će proizvesti taj učinak. Doprijeti do tih živaca koji opuštaju tijelo. Normalno je da na kraju vježbe osjetite pospanost, jednu omamljenost. To je znak da smo aktivirali prave mišiće, ne prave živce. Osim stresa, loš san također povećava osjetljivost, čini da osjećamo više boli. Postoji rutina od 2 minute za uklanjanje sve te napetosti nakupljene tijekom dana u kralježnici i još pomaže da bolje spavate. Tu rutinu pokazujem u ovom videu, samo kliknite ovdje na ekranu. I ako ste opušteniji s opuštenijom kralježnicom, pošaljite ovaj video nekome kome je potreban. Nekome tko je pod stresom, ima bolove u leđima ili probleme s kralježnicom. To je sve što tražim. Proslijedimo dalje ovaj lanac dobrote i ja ću se ovdje oprostiti. Veliki pozdrav i do sljedećeg puta. Bilo je brzo. Danas je svijet dobar, Sebastijana.